A na liniji imamo našeg prvog večerašnjeg gosta, to je gospodin Andrej Grubišić, financijski stručnjak. Lijepi pozdrav i dobro nam došli. Dobro večer, hvala se Marija. Navijek. Navijek. Evo, možemo za početak reći koje su to glavne posljedice ove krize koje sada osjećamo trenutno i koje će nam doći, a kojih možda još uvijek nismo svjesni ili barem nismo svjesni obima u kojim će se one pojaviti? Pa ja bih tu citirao kolegu, odnosno ministra Marića, koji je rekao, postavio jedno pitanje, koliko će ovo sve skupo trajati? I to je ono pitanje za milijun dolara u ovom trenutku, jer prava magnituda i stvarne reperkusije ovoga uvelike ovisi o tome koliko će ovaj shutdown ili djelomična otvorenost ekonomije potrajati. Temeljem onoga što vidimo u zadnjih nekoliko dana, čini se barem da ovi zdravstveni parametri ukazuju na to da su ove postojeće mjere izolacije, samoizolacije, graničnog kretanja dale ili daju dobre rezultate, barem kroz priče broja novodijagnosticiranih, što ohrabruje i donositelje odluka da krenu sa liberalizacijom gospodarskih aktivnosti. Ukoliko ozbiljnija liberalizacija krene ili bude u punom mahu tijekom lipnja, moje procjene su da će hrvatska ekonomija do kraja ove godine pasti otprilike 10% u odnosu na 2019. godinu. Nadalje, mislim da će biti vrlo malo onih koji će proći neokrznuti. Neki će nositi puno veći teret ove krize, ali gotovo mi je teško identificirati branšu ili industriju ili sektor koji u cijelosti neće osjetiti posljedice ovoga. Ukoliko bi to potrajalo dulje, mislim da bi sve spadalo sve daljnje procjene bi spadale isključivo samo u sferu nekakvih spekulacija. Ono što je za nas jako bitno, a mislim da je na tragu neke razboritosti, mislim da bismo trebali krenuti sa agresivnim liberaliziranjem mjera, jer uvijek postoji mogućnost da ponovo uvedete restrikcije. To je jedan aspekt. Drugi aspekt koji ne smijemo podcijeniti je da jedan dobar dio hrvatskog zdravstvenog sustava trenutačno radi u najmanju ruku u reduciranim, odnosno smanjenim kapacitetom. Što upućuje na zaključak da mi ne radimo nekakve redovne specijalističke preglede ili dijagnoze koje također mogu imati loše posljedice na zdravlje hrvatskih građana, do te mjere da zapravo vjerojatno će i uzrokovati mnoge, usudio bi se reći, izgubljene živote zbog prekasnih dijagnoza. Jedan dobar primjer su apeli određenih onkologa. Prema njihovim procjenama u Hrvatskoj u zadnjih mjesec i nešto dana vjerojatno smo propustili statistički gledano identificirati barem 1000 novih onkoloških bolesnika gdje je stopa smrtnosti neusporedivo veća nego ovog COVID-19. Mm-hmm. Dakle, mi imamo sad zdravstveni aspekt gdje postavlja se pitanje da li mi s jedne strane već činimo potencijalno veću štetu za jedan dio ovoga populacije. A onda nas to dolazi ovaj ekonomski, jer apsolutno sam uvjeren da ne postoji neograničeno visoka cijena koje je društvo spremno i sposobno plaćati kako bi se reduciralo daljnje širenje ovog virusa. Dakle, jedan vrlo klasični primjer. Koliko god to grubo možda ovoga zvučalo, dakle, stopa smrtnosti od ovog virusa, barim temelj onoga što javno dostupno, je relativno mala. I mi imamo situacije da, ne znam, od prometnih nesreća jako puno ljudi, nažalost, ovoga stradava, no međutim, to nas nije preveniralo da vozimo automobile. Drugim riječima, morat ćemo naći načina tako da nastavimo gospodarsku aktivnost implementirajući određene mjere koje će nam dati razumnu razinu zaštite protiv agresivnijeg širenja virusa, ali i dalje omogućavanja da možemo skrbiti za sebe, svoju obitelj, a sam time
i ne biti na teret države. Jer nikada zapravo nismo na teret države, uvijek smo na teret drugima, jer država se hrani iz poreza koje plaćaju su građani odnosno fizički. Tu i sad je veliko dvoumljenje, ako ne i borba sa više tema. S jedne strane, naravno, imamo vijesti o tome da je situacija ajde malo lakša i bolja što se tiče širenja ove zaraze. S druge strane, imamo situaciju da su neki doista na rubu svoje egzistencije, ne znaju kako će proći sljedeći mjesec, a zbog toga što nisu primili plaću ovaj mjesec, ne znaju niti kako će se izvući ili su čak dobili otkaz, kako će živjeti dalje. U isto vrijeme, dakle, još uvijek vladaju te restriktivne mjere, a podaci o drugim ugrozama sve su nam nekako češće na našim zaslonima naših mobilnih uređaja i sve češće nekako dolazimo do toga, tako da su ljudi u velikim dvojbama i već lagano kipe, da to tako kažemo, s obzirom na cijelu situaciju, kako se ispravno postaviti, kako prosuditi ovo stanje i kako ispravno reagirati. Naravno, ne možemo protiv onoga što donosi odluka koje donosi Nacionalni stožer, no kako bi se mi kao vjernici možda, a evo uz vaš savjet financijskog stručnjaka, trebali nositi, postaviti, barem promišljati ovu situaciju? Pa ja sam uvjeren da katolički puk puno više moli od ovog nekatoličkog puka u ovim okolnostima. Druga stvar, mislim da, nijedna molitva nije uzaludna i svaka ovoga urodi plodovima u svoje vrijeme, ne možda odmah kad bi mi htjeli. Druga stvar koja je jako bitna, katolici moraju zadržati jedan poduzetnički i fajterski duh. Dakle, ne prepustite nekakvoj malodušnosti, a posebno ne živjeti u uvjerenju da će sve zdravstvene i ekonomske probleme s kojima se susrećemo riješiti država. Naime, nitko tuđe probleme na dugi rok, posebno ne koristeći tuđe ovoga novce, ne rješava bolje od vas samih sa vlastitim novcima i vlastitim angažmanom. Pa u tom smislu mislim da mi zajedno trebamo apelirati, vodeći računa o razboritosti, da nas se čim prije pusti da se vratimo svojim normalnim životnim i poslovnim aktivnostima, jer ćemo na taj način najbolje pomoći sebi, svojim obiteljima, ali i bližnjima oko sebe koji su možda u puno većoj potrebi od nas samih. Drugim riječima, treba nam odvezati ruke, figurativno rečeno, što ne znači da se mi želimo ponašati nekontrolirano i hazarderski, ali moramo preuzeti ponovo inicijativu i stvar pod navodnicima u svoje ruke, jer uvijek, ukoliko se zato pokaže ovoga potreba, možemo ponovo reducirati svoje aktivnosti, što ove svakodnevne životne, a posebno ove navike, posebno ove poslovne. Eto, tako da u svakom slučaju mislim da moramo apelirati na proaktivnost, preuzimanje inicijative, nikada biti ovoga malodušni i apelirati na to da nam se omogući da na normalan način idemo na svetu misu. Ako ne svaki dan, onda barem nedjelju. Andrej, ako mogu ja jedno pitanje, evo ja ekonomiju ne razumijem previše, ali isto i nešto o njoj se bavim. Koliko mentalitet našega društva, naše prošlosti, naše države koja pokazala se i u nedavnim slučajevima kao poput Agrokora i tako dalje, još uvijek nije se promijenila. Znači, na neki način imamo još uvijek jedan mentalitet koji nosimo iz prošlosti. Koliko to zapravo se vidjelo u ovoj krizi i koliko to zapravo na neki način je naša poteškoća u ovoj krizi. Mnogi su rekli, evo ovo će biti velika prigoda da napokon nešto promijenimo. Može li se tako nešto vidjeti u ekonomiji? I meni zanimljivo je bilo gledati ove različite zemlje kako su reagirale. Vidjeli smo da recimo Srbija i Bosna i Hercegovina su uveli čak i policijski sat. Kod nas nije bilo tako, ali skoro.
Zanimljivo je da naša prošlost zapravo mnogo čemu nas određuje. Kada ćemo od naše prošlosti nešto naučiti i napraviti neke iskorake, recimo u ekonomskom smislu? Pa ovako, ja uvijek volim reći da pravi katolik promovira istinsku solidarnost i socijalnu osjetljivost, ali zdušno odbacuje socijalizam. I mi vrlo često u praksi miješamo ta dva termina. Naime, i ova reakcija vlade, konkretno sa ovim ekonomskim mjerama, u sebi ima određene elemente socijalizma, iako se oni tako ne nazivaju. Naime, da biste vi bilo kojem poduzeću doznačili bilo koji iznos novaca, a ovdje se recimo govori o 4000 kuna mjesečno po zaposlenom, vi te novce nekome morate uzeti. Sad se postavlja pitanje kome ćete ih uzeti, po kojem ključu i ko je taj koji ultimativno određuje šta je pravedno, a što je nepravedno. Država umjesto da i državni birokrati, umjesto da prekinu ili reduciraju praksu svog proaktivnog sudjelovanja u našim svakodnevnim životima, posebno ovim dijelu koji se veže uz ekonomiju, bi puno veću inicijativu trebao prepustiti privatnom sektoru. Odgovornost za moju obitelj je na meni i moje supruzi. Jedan dobar dio Hrvata misli da je odgovornost za dobar dio njihovih problema na državu, odnosno kolokvijalno rečeno društvu. I tu se zapravo onda kreiraju kriva očekivanja da će neke probleme ili izazove koje vi imate riješiti netko drugi. Kao što sam već rekao, parafrizirat ću se, nitko ne troši na dugi rok tuđe novce tako efikasno i pažljivo kao svoje. Pa u tom smislu sam ja veliki zagovaratelj reduciranja poreza u Hrvatskoj, prepuštanja u većem dijelu i mjeri novaca građanima, odnosno privatnim biznisima, odnosno privatnom sektoru, kako bi ljudi samostalno u što je moguće većoj mjeri, preuzimajući inicijativu i odgovornost i trošiti te iste svoje novce koje bi u manjoj mjeri odvajali na poreze, počeli više brinuti sami o sebi i snosili za to i odgovorno. Dakle, kod nas ima još jako puno nasljeđa onih starih ovoga vremena, jedino što su se promijenili određeni termini. Pa je nepopularno već socijalizam, pa su Europljani uveli termin populizam. No, međutim, kada pogledate u praksi šta se događa, onda zapravo vidite da imate jako puno sličnosti, samo imate neki moderni ovoga termin. Evo, tako da u tom smislu, zato ja bih volio da u katoličkom javnom diskursu, kada govorimo o socijalnoj osjetljivosti i o solidarnosti, da tu dobrim dijelom počnemo govoriti ne samo o milodaru, jer moramo shvatiti da bi nekome dali milodar, taj milodar negdje mora biti i zarađen. I u suprotnom ću i ja ili vi morat nekome uzeti da bi nekome ga dao. A najbolji milodari i najbolji način pomoći onima koji su potrebiti je da sami budemo sposobni raditi, privređivati za sebe bez nužnog svakodnevnog upletanja ili u velikoj mjeri upletanja. Evo, izgleda da smo izgubili. Evo, imamo gospodina Grubišića ponovno na liniji. Pa, Andrej, ako treba završiti misao, svakako. Čujemo se. Misao je bila jako duga, a ne znam u kojem trenutku je prekinuta linija. Aha, dobro, onda ćemo postaviti novo pitanje. Ne znam koliko imate uvida. Kako su katolici zapravo prisutni kao katolici u našemu društvu? Sigurno je da, govorim sad ovdje najviše o gospodarstvu, sigurno je da trag naše prošlosti ostavilo je traga i u nama i na nama, jer mi smo dio toga društva, nismo nešto nikako drugačije.
ja koji sam živio 15 godina vani, primjećujem kako neke socijalne dimenzije apsolutno nedostaju, kao što su banke, zadruge, udruženja, gospodarstvenici itd. Dosta je to siromašno kod nas. Ima li to neke mogućnosti da katolici se osim na privatno i zajedno udruže, odnosno pomažu u raznim dijelovima? Pa ovako, dakle, postoje određene i formalne i neformalne to udruge, što zaklade, to organizacije, što jednostavno krugovi ljudi koji se aktivno druže. To je jedan aspekt. Drugi aspekt, kroz to druženje ili te formalne i neformalne asocijacije, ipak se promoviraju određene katoličke vrijednosti. Naime, da bi mi postupali po određenim postulatima ili svojim uvjerenjima, katolik ne treba za to imati nužno propisan svjetovni zakon. Dakle, ja sam svojevremeno gostujući na Laudatu govorio o jednom aspektu ljudskih prepusti, a koji zapravo meni osobno, a vjerujem i mnogim drugim ljudima, jer ja nisam izmislio, pomažu u svakodnevnim postupcima. Znači, razboritost, pravednost, umjerenost i jakost, odnosno dosljednost. I mi kroz svoje svakodnevno djelovanje, koje ne mora nužno biti niti formalizirano kroz zakladu ili udrugu ili asocijaciju, možemo svojim primjerom potaknuti i druge, ako ništa drugo, na promišljanje i razmišljanje zašto mi određene stvari radimo na određeni način. Druga stvar, ne smijemo biti mlaki. Dakle, ne smijemo biti popustljivi. Drugim riječima, ne smije se biti katolik unutar četiri zida, a ne biti katolik kada izađete van i niste unutar svoja četiri zida. To je rekao jedan mojega kolega, to ne znači nužno da moramo nositi fluorescentnu krunicu koju svi vide, ali ne smijemo se ni na koji način dati poljuljati u svojim stavovima i razmišljanjima, i trebamo uvijek na i razborit, ali dosljedan način braniti postulate naše vjere i naših uvjerenja. Tako da možda oni koji imaju više uvjetno rečeno hrabrosti bi trebali biti i odvažnosti, ne bi se trebali libiti svojim primjerom pokazati onima koji su možda u većoj nedoumici ili strah. Zato što u Hrvatskoj imamo jedan sindrom koji nije nužan i specifičan za nas, ja ću ga pod navodnicima nazvati teror manjine nad većinom. Gdje ne mislim nužno fizički teror, ali gdje neke skupine koje su po različitim socijalnim ili drugim karakteristikama manjina u hrvatskom društvu, zapravo dolaze do određenih ciljeva, jer su dovoljno glasni, jer su dovoljno uvjerljivi, jer imaju sposobnost, pod navodnicima, zastrašivanja katolika, a decision makeri, koji nerijetko, bez obzira što izražavaju svoje stavove kao demokršćanske, kada ti demokršćanski stavovi dolaze na test, onda nerijetko imaju jako puno netočnih odgovora i krivih poteza koji su zapravo u direktnoj kontradikciji sa nečem što bi trebalo biti kršćanski stavovi. E, takve stvari se ne bi trebali libiti kritizirati i ukazivati da to nije ispravno, da možda zvuči dobro i popularno, ali nije možda u skladu sa kršćanskim naukom, sa prirodnim zakonima ili bilo čim drugim što mi katolici sa razlogom vjerujemo da je ispravno. Kroz sve ove emisije smo govorili i ponavljali da zapravo nam je ova situacija prilika
prilika za našu neku osobnu promjenu, za jačanje odnosa s Gospodinom, za puno toga što shvatimo, bez čega smo shvatili i bez čega smo ostali, a da nam puno znači u životu, da do tih vrijednosti više držimo. Što se tiče gospodarske strane, je li ovo sada konačno prilika da Hrvatska sagleda i da vidi kroz sve ovo što nam se sada događa, gdje smo sve pogriješili, koje sve strane trebamo pojačati i u što doista trebamo uložiti? A s druge strane, mi kao vjernici, ovo što ste ispomenuli u početku svoga izlaganja, trebamo možda više biti fajteri, kako ste rekli, ne biti mlaki i doista ustrajati u onome što vjerujemo i što su za nas se sada, pogotovo u ovoj krizi, pokazale kao doista istinske životne vrijednosti. Pa, što se tiče gospodarskog aspekta, ja bih bio vrlo sretan kada bi vidio puno više inicijative i odlučnosti, posebno recimo kod mladih katolika, na poduzetničku inicijativu. Dakle, to je jedan afirmativni stav da želiš temeljem svog znanja, iskustva, ambicije, želje ili savjeta koje si dobio, pokušati u što je mogućoj mjeri preuzeti pod navodnicima stvar u svoje ruke. Uz jako poduzetništvo, prirodno i samo po sebi posljedično će doći i veći životni standard. Veliki životni standard ili dobar životni standard u kombinaciji sa gajanjem nekih kršćanskih vrijednosti je po meni zapravo ispunjenje životnog sna svakog normalnog katolika. Živiš dobro, prakticiraš svoju vjeru, sposoban si i možeš pomoć desetinom ili na bilo koji drugi način onima koji su oko tebe, bilo da su bližnji ili nisu bližnji, ali su u svakom slučaju potrebitiji. U svakom slučaju mislim da onda imaš jedan puno ispunjeniji život. Ja ne vjerujem jako u velika obećanja države, jer ne mislim da je uloga države da vodi računa o meni i mojoj obitelji van nekih temeljnih funkcija. Vojska, policija, sudstvo i tome slično. Volio bih da zapravo mi država u što je moguće većoj mjeri dozvoli da, preuzimajući inicijativu i odgovornost, ali ostavljajući i novce koje zarađujem kao gospodarstvenik, odnosno poduzetnik, u što je moguće većoj mjeri kod mene, odnosno mojih djelatnika i drugih dionika koji su vezani uz moj ovoga biznis, da sami kreiramo dobrobit za sebe. Jer praksa i povijest nas je naučila i u ovoj državi i u onoj prethodnoj, ali nismo mi jedini i mnoge druge ovoga države, posebno one koje su imale one bivše ovoga sustave, da država nerijetko ima velika ovoga obećanja, ali ono što je najgore od svega, ti ljudi ne snose dovoljnu odgovornost ako stvari nisu onakve kakve su obećali. Dakle, moja želja je da ova kriza je jedan dobar potencijalno trigger, da vidimo da je za dobar život i za jaku ekonomiju potrebno jako privatno poduzetništvo. Eto, pa ako će ovo biti poticaj da veći broj ljudi krene u privatno ovoga poduzetništvo, što se mene tiče, mislim da smo napravili dobar prvi korak. Evo, hvala vam najljepša na vašem vremenu i na uključenju u Izdvojeno večeras. Hvala vam na pozivu. Srdačan pozdrav.